Veliki pozdrav svima, ja sam Majeta Frajman, vaša doktorica sreće, a u ovom videu želim vam nešto više reći o svom konceptu hrane koji sam nazvala 3H food, odnosno 3H hrana, a iza 3H ne stoji 3 sata, nego stoji H kao healthy, H kao happy i H kao hedonic. No prije toga kratko moja priča i odakle uopće jednoj ekonomistici, jednoj majci, jednoj doktorici sreće, ideja i možda pravo da se bavi sa hranom i da u tom kontekstu savjetuje ljude. Kad sam počela sa svim svojim velikim značajnim promjenama, odnosno kad sam počela, rekla bih, radikalno osvještavati razne zone komfora koje imam u životu i napuštati ih negdje 2015. godine, jedna od tih je bila i promjena prehrane. Ne mogu vam reći zašto sam se na taj korak odlučila, jednostavno mi je samo došlo od sebe jednom knjigom kojom sam čitala o sirovoj hrani. Do tad sam jela sve normalno u životu, dakle jela sam sve životinjske proizvode, meso, jaja i tako dalje. Nisam stremila nikakvim pretjeranim velikim, kako da kažem, ekstremitetima možda u tom kontekstu, ali sam čudno gledala, moram priznati, na vegetarijance i na vegane. Imala sam nekoliko ljudi koji ne jedu meso i oni su im bili skroz ok prijatelji, ali znate, onako malo čudni i ponekad znaju biti naporni, ali dobro, prihvatila sam ih kao takve. Tad nisam ni zamišljala da bih ja bila još jednog dana, još 5 koraka gore od toga u kontekstu hrane, odnosno da ću doći ne samo do vegetarijanstva, veganstva, nego i do zapravo sirove hrane, na čemu sam većinski danas. Počela sam prvo praviti te neke zelene kašaste sokove o kojima su pričale sve knjige. Kupila sam se neki najjeftiniji blender na tržištu koji sam se u tom trenu mogla priuštiti. I ja sam počela imati zapravo radikalne rezultate od toga. U samo 3 tjedna pijenja tih zelenih kašastih sokova počela sam puno manje spavati, imati puno više energije. Zvučat će ludo ako kažem da sam se osjećala kao da imam dvoje oči doslovce, kao da šire vidim, bolje vidim, kao da sam nekako, ne znam, duplo prisutnija, ajmo to tako reći, u svakodnevici u svom tijelu nego što sam to bila prije. Puno sam oko toga učila, puno sam gledala, izbacila sam sve nezdrave namirnice iz kuće, napravila sam jednu veliku revoluciju zapravo u svojoj kuhinji. Iako moram reći da ni prije toga nisam se nezdravo hranila, nisam jela stalno po restoranima, pogotovo na nekim fast foodovima. Moja mama je jedna zaista vrsna kuharica koja je svaku nedjelju radila neke čarobne nove ručkove, svaki dan uvijek je nešto drugačije, jako puno truda je ulagala i dan danas ulaže u prehranu, puno vremena provodi u kuhinji, radi zaista neobične specijalitete. Nikad nismo imali gotove konzerve za jesti, gotove pripravke, ne znam, neke umake, namaze, nismo nikad pili gazirane sokove, ne znam u kojim količinama. Dakle, jeli smo ono zdravo, što bi se reklo, žlicom svaki dan, tako da smo po tom pitanju bili zaista dobro namireni. Ali evo, nekako nisam htjela previše provoditi vremena u kuhinji. To je bilo vrijeme taman kad sam se i rastala i kad mi je bilo previše gubiti još 3 sata kuhajući neku goveđu juhu ili kuhajući grah ili neka jela koja dugo traju. Htjela sam to bude praktičnije, da bude dinamičnije, da više vremena mi ostaje za dijete, za druženja i za neke druge stvari koje sam smatrala bitnima ili bitnijima zapravo. Uvijek sam radila voljeti kolače, bila sam često u kuhinji sa mamom, radili smo zaista lijepe delicije, to znaju svi naši zajednički prijatelji, moji i njeni. Svi su kolači bili idealni i često nam ljudi nisu vjerovali da su to zapravo naši domaći kolači, mislili su to neke kupovne stvari. Tako da imam iskustva rada u kuhinji, ni da nemam i nisam ljena osoba da jednostavno neću pripremiti neko jelo, nego jednostavno neko zasjećenje se dogodilo u meni i bila sam spremna na promjene. Tragala sam puno, presložila sam kuhinju, kao što sam rekla, obazovala sam se o hrpetini namirnica u kojoj prije zaista nisam imala pojma. Neke recepte kad sam u startu uzela, prvo sam gledala da od 15 namirnica koje trebaju za recept, 5 otprilike nemam pojma ni što su, dakle nikad čula, nikad vidjela, nekih 5 ostalih znam što su, ali ih nemam u kući i tek ostalih nekih 5 zapravo znam što su i da ih imam u kući. Naravno, danas je situacija potpuno drugačija, gotovo da nema te namirnice koja se spominje u nekim receptima da ja nemam, ali to je sve proces kojim sam prolazila. Izdvojila bih 2 jako važna trenutka koji su me oblikovali, a to je, prvi je bio da sam otišla na jedan raw vegan cruise koji je bio u Hrvatskoj, za čemu zahvaljujem jako Jessiju Bogdanoviću i njegovoj supruzi sada Reni,
koji su to organizirali, gdje su zaista pomakli moju svijest, gdje je to bilo tjedan dana druženja, vrlo intenzivnog s ljudima iz cijelog svijeta, ljudima koji puno više znaju o toj temi od mene. Oni su, evo, da povežem s videom kojeg sam snimila od top 5 ljudi s kojima se družimo, na tjedan dana zapravo bili moji najbolji prijatelji, ljudi s kojima se budete, idete spavati, provodite cijeli dan, razmjenjujete iskustva, nepovratno su utjecali na moj život. Dobila sam puno spoznaja, puno ideja, puno informacija koje sam kasnije nastavila istraživati. To me strašno obogatilo i jako sam na tome zapravo zahvalna. Kad sam se vratila kući, to sam iskustvo željela podijeliti i s drugima, a i dosta me prijateljica počela ispitivati kako se ti to točno hraniš, zašto ne jedeš mlijeko, kako praviš to svoje bademovo mlijeko, šta ti uopće jedeš, šta da spremim dijetu za školu, joj moj sin ima problema sa laktozom, šta ću sad i tako dalje. Jednostavno taj dio se sam nametnuo. Iako sam ja u knjizi pisala o svih 12 izazova raznih životnih područja, što možete pogledati u nekim drugim videima i u samoj knjizi, nekako se ovaj dio oko hrane najviše aktivirao kod ljudi, jer mislim da su svjesni da današnja hrana baš i nije najbolji način prehrane koji čovjek može i zaslužuje u konačnici imati. Nakon tog kruza uslijedile su brojne radionice koje sam počela održavati ispred firme Institut za sreću, gdje sam ljudima od starta pokušavala objašnjavati kako napraviti zdravije izbore. Međutim, tu se postavila puno drugačijih i novih pitanja. Često sam ulazila u sukobe sa liječnicima, s nutricionistima, jer znači, moje iskustvo, ono što sam ja vidjela i doživjela u radu sa ljudima i ono što oni govore kroz neke kliničke svoje dokaze, često nisu zapravo bili o korelaciji, pa sam željela potražiti malo stručniju edukaciju kako bih točno znala o čemu pričam, a imala i sigurnost oko toga kako hranim sebe i svoju obitelj i malog sina. Zbog toga sam nedavno završila cjelogodišnju edukaciju u Americi, Master in Grow Food Nutrition, dobila sam certifikat, tako da imam licencu da znam ponešto o tim stvarima više. Edukaciju drže dvoje liječnika, muž i žena, dr. Rick i Karin Dina, možete ih potražiti na internetu, koji su 30 godina u priči sirove hrane, koji su zdravi, koji liječe ljude na taj način, koji održavaju savjetovanja. Oboje su doktori medicine, imaju kliničko iskustvo, rade na različitim klinikama s ljudima na postojima, na klinici za post i tako dalje. I oni su zapravo znanstvenici u duši. To je ono što je mene privuklo, jer tu se nismo učili kako napraviti recepte i kako neke sirove čokolade napraviti ili kako praviti smutije koji su samo sokići zdravi, nego smo doista ušli u dubinu, morala sam dobro zasukati rukave, sjetiti se kemije i svih nekih stvari, neki davni zaboravljenih znanja od prije, naučiti hrpu drugih stvari kako bi točno razumjela što zapravo pojedina hrana radi našem tijelu. Na edukaciji sam također shvatila kako naše tijelo jako brzo reagira na promjene i kako stvarno postajemo ono što jedemo i kako hrana treba biti lijek i lijek hrana, to ste sigurno čuli već 100 puta u životu i kako to doista i je tako ukoliko malo razmišljamo o onome što u sebe unosimo. Nakon toga nekako sam shvatila dalje da ljudi teško prihvaćaju ekstremne situacije. Ja danas jedem većinski sirovom, dakle tijekom ljeta jedem najvećim dijelom sirovu hranu i 100%. Dakle, to bi značilo da ne jedem ništa što je životinjskog podrijetla, dakle nikakve vrste mesa, jaja, mlijeka. Dakle, to je jedan oblik, još gore rekla bih, nego veganstvo, zato što se hrana ne obrađuje termički više od 42 stupnja. I ljudi sad misle da je to katastrofa hrana i da zapravo u tom konceptu je velika odricanja, da je to jako rigorozno i na neki način i je, ali dobijete jako puno dobrobiti od toga i zapravo hrana može biti jako dobra i ukusna, sve ovisi s koje strane gledate. Kroz rad sa ljudima, radila sam zaista za puno ljudi u proteklih nekoliko godina i kroz iskustvo sam shvatila da treba naći neku središnju mjeru, odnosno da je hrana jedna od zone komfora u kojima se ljudi jako dobro osjećaju, koje je jako teško i kod ljudi promijeniti i da treba uložiti znatne napore kako bi se promjena napravila. Najčešće se ljudi promjene, nažalost, kada dođe bolest, kada je 5 do 12, kada je ono kritični trenutak, kada nemaju izbora, kada mi doktori kažu sad je stvarno dosta, ako se ne promijenite dani su vam odbrojani. Pa je mudro prije toga napraviti promjene. Ali je izazovno zbog toga što nemate okruženje koje vas podupire, zbog toga što nemate možda neke strojeve koje vam trebaju, nemate namirnice i nemate znanje.
Istraživanje jedno na razini svijeta koje je rađeno je pokazalo da faktor koji najviše utječe na to da ljudi kad promijene prehranu doista i ostanu dosljedni u tim svojim promjenama je upravo znanje. Dakle, nije ni koliko je ta hrana fina, ni koliko su oni spretni oko toga, nego znanje, odnosno razumijevanje što pojedina hrana čovjeku radi i na koji način se apsorbira neka količina hrane u tijelu, kakvi se nutrijenti izvade van iz tijela, zašto smo nekad bolesni, zašto nismo, zašto nam se spava poslije neke druge hrane, zašto recimo uzimamo željezo u tabletama ipak nam ne pomaže. Dakle, znanje, razumijevanje o funkcioniranju ljudskog tijela i što hrana radi je ključni faktor da biste dugoročno uspjeli. Promišljajući kako da dalje nastavim sa svojim radionicama i sa cijelim djelovanjem, a da ne bude previše ekstremno ljudima i da ne bude previše daleko, jer to opet nije dobro, znate, kad imate zonu komfora koja se zove ustaljeni način prehrane i kad vam neko kaže sad to sve maknite iz života, od sutra je revolucija, možda u prvi tren se to ljudima čini kao simpatično, ali dugoročno je jako teško, radite velike skokove izvan zone komfora, po meni je bolje raditi mini izazove. Zato sam osmislila, kao što sam već rekla na početku, taj 3H food. Dakle, tu ćete naći brojne recepte i savjete u kojima, dakle, dalje neće biti zapravo stvari životinjskog podrijekla, dakle, to će biti jedna veganska hrana, većinom sirova, ali ne samo sirova, jer želim ponuditi ljudima način da jedu i krompire ukoliko žele, ali da ih jedu na zdrav način, jer jedna vrsta pripreme krompira i druga vrsta mogu biti toliko zapravo dijametralno suprotne vrste pripreme same namirnice, da namirnica doslovce više ne liči jedna na drugu, ovisnosti o tom na koji način je pripremljena. Dakle, želim vam ponuditi neku mjeru, želim ponuditi neki put između, nešto što će vam biti malo neugodno i malo nelagodno, jer idemo van zone komfora, naravno, i ne može biti sve staro, ustaljeno, poznato i na način na koji ste do sad živjeli, jer neće doći do promjene. Dakle, do promjene mora doći, ali promjena ne treba biti radikalna, nego ona treba biti polako, treba biti, ja reći, stupnjevana, stepenita, treba biti polagana, tako da vas se stalno gura da radite male promjene, ali da opet ne radite ogromne korake koji će vas zastrašiti i od kojih nećete moći dalje, koji će vas blokirati i zapravo vas onako gurniti nazad u zonu komfora. U tom kontekstu u 3H food smatram da hrana treba i može biti sretna, drugim riječima da i životinje mogu biti sretne i biljke i sve oko nas, da može biti u ravnoteži dok se mi hranimo, da mi trebamo biti sretni dok pripremamo hranu, jer to je jako bitno da unosimo pozitivne emocije, i također da trebamo biti sretni kad jedemo tu hranu i nakon što se najedemo, da ne trebamo gledati kako ćemo samo leći spavati, nego trebamo također biti sretni. Zato je taj dio happy. Zatim drugo slovo H je healthy, da hrana treba biti zdrava. Doista je pravo pitanje u današnje doba što je zdrava hrana, može li hrana uopće do ovolikih špricanja i zagađenja okoliša biti zdrava, što je to uopće prava organska hrana i tako dalje. Ali ono na što možemo utjecati možemo, a to je da ju pripremimo na zdrav način, da ju pripremimo na način da olakšamo apsorpciju u našem tijelu, da dodatno ne zakompliciramo stvari za naš želudac, da olakšamo maksimalno proces probave, da olakšamo tijelo apsorpciju nutrijenata i da bude zdravije to za naše tijelo u konačnici, da to brzo vidimo. Tako da zdrava priprema, zdrava kasnija apsorpcija i zdravo naše tijelo, to je neki ključ. I na kraju hedonik, da bude hrana hedonistička. Što to znači? Hrana zapravo zajedno u seksualnu aktivnost je nešto što najviše aktivira naše centre za zadovoljstvo u mozgu. To su dvije stvari. Vrlo često ljudi jedu, znate i sami, iz emotivnih razloga, realno nisu gladni, nego imaju problema s nekim drugim stvarima u životu, tako da jedu iz potrebe u mozgu, a ne zaista iz potrebe u stomaku. Hrana može biti jako fina, ljudi imaju predrasude kad im kažem da jedem sirovu hranu, često misle da ja jedem ili sirovo meso, najčešće, pa me jedan kolega pitao, fuj, ajte, kako možeš jesti sirove piliće, to je vrlo česti komentar. Drugi misle da žvačete mrkvu po cijele dane i kelj i da je to sve na čega se ova hrana svodi. To je apsolutno krivo i apsolutno pogrešno i zbog toga su mi super moje radionice kad ih održavam, jer ljudi zapravo iz prve ruke vide i probaju koliko je ta hrana ukusna, koliko je drugačija, i najbolji komentar koji mi kažu, ova hrana je kao prava. Kad napravim sirove palačinke ili sirovu tortu ili ne znam, sirovu sarmu ili tako nešto, pa mi kažu wow, pa ovo je kao prava hrana.
Ja mislim da ova hrana koju ja konzumiram zapravo je puno više prava nego ona druga, ali dobro. Važno je da se ljudi zapravo osjete, da osjete promjene i da osjete kako je to ukusno. Zato je ovaj hedonic dio gdje razvijemo predrasude, gdje shvaćamo da hrana može biti jednako fora i jednako zabavna, jednako ukusna, jednako zdrava i sretna i da može biti fina, to je jako bitno. Ja vrlo često pazim na to kako će hrana izgledati, kako ću ju servirati, jer to je bitan segment zapravo naše prehrane, o čemu ćemo još govoriti također u nekim od sljedećih videa. Ukoliko želite malo napustiti ovu zonu komfora i napraviti nešto zdravije za sebe i obitelj, ja vas pozivam na promjene. Dosta sam radila sa preko 200 ljudi na ovom području, mislim da imam neko iskustvo. Vjerojatno imam još puno toga za naučiti, ali ovo što do sada znam, rado ću podijeliti s vama kako biste činili svoje tijelo boljim i kako biste, ono što se kaže, u zdravom tijelu zdrav duh. Prema tome, ne možete ništa izgubiti, a možete puno toga dobiti. Ja nisam u tim konceptima radikalna, ne govorim da se mora napraviti ovo ili ono. Volim ljudima dati rješenja koja su im prihvatljiva i koja su dovoljno, ajmo reći, kao što sam već rekla, daleko da naprave neke korake, ali ne predaleko da ih demotiviraju. I ono što je još jako bitno, ukoliko se odlučujete na neku promjenu, bilo bi dobro da uključite što više članova svojih obitelji u to, posebice djecu, da uzmete taj izlazak iz zone komfora u smislu prehrane kao jedan zajednički projekt, jer će vam to znatno i radikalno olakšati stvar. A vidjet ćete da se zapravo u drugačijem načinu prehrane mogu napraviti i različite aroma vode, zapravo baš jednu upravo i pijem sada ovdje pored sebe, a to je dakle voda sa svježim borovnicama i sa čija sjemenkama, da se mogu napraviti i tople juhice, i smutiji, i sladoledi, i kolači, i prekrasne torte, i glavna jela, neobične salate i svašta nešto možete jesti, pa čak i naše standardne neke stvari kao što su ćevapi, i pice, i sarme, i filovane paprike i slično. Sve se to može napraviti u sirovoj verziji ili barem donekle u sirovoj verziji. Ja i sama ponekad konzumiram namirnice koje nisu sirove, neke žitarice, ovisi kakva je prigoda ili grilano povrće. Dakle, prilagodim se situaciji, ne volim biti zapravo ekstremna tim svojim stavovima, ali mi je drago da nakon ove edukacije, nakon silnih godina iskustva, razumijem šta će koja namirnica i način na koji je pripremljena učiniti mome tijelu, tako da ako i pojedem nešto što nije baš možda po nekim mojim pravilima, drugi dan ću to popraviti, izbalansirati i mislim da je jako važno da znate kako. U današnje doba nije važno samo znati što napraviti ili znati dakle, što vas konkretno zanima, nego je važno i znati kako. Upravo to vam želim pružiti u ovom dijelu trih hrane. Nadam se da ćete se vi u tome zapravo meni pridružiti, da ćete vrlo brzo osjetiti dobrobiti promjene vaših tijela, jer tijelo je jako pametno, tijelo je inteligencija i tijelo će napraviti izvrstan posao samo ako mu date za to priliku. Ne možete ništa izgubiti, možete eventualno izgubiti nekoliko kilograma, ukoliko imate viška, možete izgubiti potrebu za snom, možete izgubiti umor, a dobiti možete još puno drugih dobrih stvari, tako da ne vidim razloga zašto se ne biste okuražili, osnažili, ohrabrili i pokušali zajedno sa mnom napraviti za sebe i za svoju obitelj jednu dobru investiciju za budućnost prije nego što bude prekasno. Veliki pozdrav svima!